S današnjim imenovanjem Ivana Vukadina za mandatara, potpisnici jučerašnjega sporazuma o suradnji HNP i HDZ 1990 već od sutra počinju pregovore kako bi osigurali dvotrećinsku većinu za formiranje nove vlade. Pri tome je neupitna potpora dosadašnje koalicije koja je funkcionirala u Skupštini Županije 10. Cijela naša saradnja se pokazala kao plodotvorna i mi planiramo nastaviti. Naravno, ja kao zamjenik predsjedavajućega, odnosno član rukovodstva, danas sam dao podršku gospodinu Ivanu Vukadinu za sastav vlade, nove vlade kantona 10. Naravno, ta podrška je i danas ozvančena za novi sastav vlade. Očekivala sam možda da će se desiti i prije, ali eto, kad god to dobro je i bitno je da se krene u neke nova poglavlja i neke nove stvari pozitivne koje ćemo, ja se nadam, rješavati svi zajedno u kantonu. Stara koalicija koja je u prošlom sazivu formirala vladu ima 14 ruku u ovoj skupštini, potrebne su još 3. Mi ćemo najprije razgovarati sa velikim strankama, nadam se dogovoriti s velikim strankama, tako da neće biti ni potrebne formirati vladu sa pojedinačnim zastupnicima. Mi idemo dalje u pregovore. Mislim da ćemo prvu rundu pregovora napraviti već sutra i onda ćemo vidjeti u kojem pravcu će to ići dalje. Premda se u javnosti već špekulira koja će ministarstva pripasti pomaku i 90-ki, kandidat za premijera ističe kako ništa nije konačno i da će se razgovarati o mogućnosti implementacije izbornih rezultata. Razgovore ćemo voditi zajednički i imat ćemo izvješće nakon svakog razgovora na koaliciji. Tako da sad špekulirati o tome što je dogovoreno, to ćemo vidjeti na onaj način i onog trenutka kad bude stvar kristalno jasna, odnosno kad bude skupljeno 17 ruku koliko nam je potrebno ili više za sastavljanje vlade. Inače, današnja sjednica Županijske skupštine prošla je u mirnom ozračju. Svih 12 točaka dnevnog reda usvojeno je bez većih primjedbi, izuzev one o prošlogodišnjem poslovanju Šumsko-gospodarskog društva Herceg Bosanske šume.